Pokretanjem sunčeve elektrane u sklopu osnovne škole Ljudevita Gaje u Donjem gradu i energetskom obnovom njezine sportske dvorane proveden je već treći projekt podizanja energetske učinkovitosti objekata te ustanove u većem dijelu financiranih europskim sredstvima. Prije 10 godina škola je toplinski izolirana i ugrađena joj je nova stolarija, a odsad će svu potrebnu električnu energiju dobivati od sunca iz vlastite elektrane. Sportska dvorana osvjetljena je štedljivom LED rasvjetom, obložena kamenom vunom, a dobila je i nove prozore visokih izolacijskih svojstava. Projekti energetske uštede sve su češći u gradu, kako na javnim, tako i na privatnim objektima. Lijepo jesensko vrijeme maksimalno se koristi za završetak radova na energetskoj obnovi stambenih zgrada. Direktora Zavoda za stanovanje zatekli smo na Sjenjaku. Nikada se u Osijeku nije radilo ovoliko na zgradama na obnovi kao ove 2018. godine. Veliki broj zgrada na Sjenjaku, na Vijencu Ivana Česmičkog, Vijencu Ivana Meštrovića. Sada imamo 40 zgrada putem Fonda za zaštitu okoliša. Negdje 25 stambenih zgrada radi se putem kreditne linije Županije, gdje Županija Osječko-baranjska subvencionira kamatu do 2%, a grad Osijek sa 1%. I isto tako Županija je omogućila da bespovratna sredstva za projekt koji je potreban pri obnovi do 50.000 kuna bespovratnih sredstava. Dakle, mi smo suvlasnicima, ono što je najvažnije, svima koji su se bili prijavili za obnovu omogućili bespovratna sredstva. 60% ide bespovratnih sredstava, međutim onih 40% koje isto tako nisu mala sredstva, suvlasnici uglavnom podižu kredit. Mi imamo, dakle, kao što sam rekao, kreditnu liniju koju smo im omogućili kao upravitelj. Radimo sa 5 poslovnih banaka i ostavljamo suvlasnicima mogućnost da sami odluče gdje će im biti najpovoljniji po njima uvjeti. Radi se o dugoročnim kreditima 10 do 15 godina i zatvorena je cjelokupna konstrukcija. Stvara se jedna nova vizura grada i ja se nadam da će se natječaj putem fonda i u budućnosti nastaviti. Upravo završava i obnova osnovne škole Antuna Mihanovića. Ravnatelj Josip Mandurić proveo nas je školskom zgradom potkraj srpnja, kada su radovi bili najintenzivniji. Planira se promijeniti kompletnu stolariju, postaviti, izolirati krov, odnosno zidove sa kamenom vunom, mijenja se kompletno rasvjeta, umjesto neonske rasvjete bit će LED rasvjeta, mijenja se ventilacija u jednoj i drugoj dvorani u školskoj blagovaonici, nova toplinska podstanica, termostatski ventili na radijatorima, tako da evo otprilike je investicija to negdje oko 5 milijuna kuna. Planira se ušteda od 60%. Ako smo trošili 10.000 kuna mjesečno na potrošnju električne energije, znači u budući ćemo trošiti 4. A kako ste se grijali? Grijanje je na toplanu. Gradsko ovo grijanje, s tim da imamo u školi vlastitu toplinsku podstanicu. Pa i tu ćete uštedjeti s obzirom na bolju izolaciju? Sigurno će uštede biti velike, jer je mjesečna rata, odnosno račun za grijanje u zimskim mjesecima je dosezao i 50.000 kuna, što je bilo jako puno. Škola je uglavnom sva u staklu. Vrlo malo je betona, odnosno zida, tako da prozori su ono gdje se gubi energija. A dobrom izolacijom, odnosno novom stolarijom, mislim da će se jako puno uštediti. Na Antunu Mihanoviću, gdje je godišnja potrošnja bila na razini 300.000 kuna, smanjenje će biti oko 180.000 kuna na 120.000 kuna, koliko će iznositi novi troškovi režija. Znači, uštede su na razini 60%. Za naše učenike će prostor biti ugodniji, rasvjeta koja će biti LED je zdravija za oči, tako da će i sve to skupa doprinijeti da se učenici u školi osjećaju bolje, da im je u školi ugodnije, a onda i time će se moći bolje i više posvetiti svojim zadacima. Ravni krovovi su kod nas redovito problem, to je nešto što smatram da nije dobro za naše podneblje, jer krovovi su uvijek problem. Ako ne prokišnjavaju, onda se pojavljuje kondenzacija i neprestano nam to stvara poteškoću, uništava strop, odnosno u prostore u kojima
koji se nalaze ispod samog ravnog krova. Naravno, u okviru energetske obnove ide izolacija ravnog krova. Nadam se da će biti bolje, da ćemo imati manje poteškoća vezano i uz taj problem. A i kamena vuna je ekološki prihvatljivija od stiropora? Tako je. Sve više se stiropor kao materijal napušta jer on s vremenom nestane. U školi imamo ukupno 500 rasvjetnih tijela, sva će ona biti zamijenjena. Ovdje smo prije imali garderobu za naše učenike koju smo eliminirali jer smo za sve naše učenike napravili garderobne ormariće koji stoje sada na hodniku i ovaj prostor smo preuredili u dvije učionice i stekli uvjete za prelazak na rad u jednoj smjeni. Tako da ovaj prostor nije bio adekvatan za učionicu i što se tiče rasvjete, ali evo rješavamo i taj problem. Ovdje su bila dva reda rasvjete, sad se postavlja jedan dodatni treći. Staru rasvjetu kompletno skidamo i odmah ostavljamo tako rastavljene lampe da se može posebno, pošto je to elektronički otpad, to ide, selektira se, posebno ove maske, posebno svjetiljke, posebno fluo cijevi. Tako da se to mora selektirati, ide elektronički otpad, a usput, da, što smo rekli, da podsjetimo malo ljude, te stare elektronske cijevi, da se inače ne bacaju smetište, nego to je roba koja se mora zbrinjavati. Zato što štetno djeluje i na okoliš i sve, može biti onaj prah unutra, može biti problema nekih zdravstvenih. Oni će i ovaj dio rastaviti, znači rastavit će oni ove prigušnice, ovaj dio sve će oni to pojedinačno rastaviti kad se zbrine i to tako mora biti. Predviđeno vrijeme završetka je 150 dana, odnosno 27. listopada, trebalo bi sve biti na svome mjestu. Dječje jaslice Ivančica i za dome u Donjem gradu, skupa s još jednom ustanovom u Zagrebu, prvi su energetski obnovljeni objekt u Hrvatskoj još davne 2002. godine. Uštede koje se ostvaruju na objektu su onake kakve su bile predviđene, znači negdje oko 65 do 75% energije za grijanje i električne energije, s tim da je to pokazalo da je cijela ta priča o energetskoj učinkovitosti, o izolaciji objekata isplativa i da ima smisla. Za koliko se onda vratilo uložene? Uložena sredstva koja su tada bila uložena vratila su se isto negdje za 10 do 12 godina. Znači ova ušteda koja se sad ostvaruje ovdje na objektu, danas je čista zarada. Premda je prije 16 godina ovo obnovljeno, vidi se da su štete prilično velike. Nije to loša izrada, loši materijali, nego loš odgoj naše djece, kojima očito nedostaje i kućnog odgoja i odgovornosti prema društvenim vrijednostima. Vidi se da radnici dječjih vrtića obnavljaju to. Ovo je nedavno obnovljeno ali i popravljeno, ali eto, neko ko se zainatio da bude po njegovom je opet našao vremena da to ponovo uništi. Evo sad su radnici počeli skidati ovaj cijeli sloj da ponovo naprave izolaciju ovdje kako treba, ali dok se tu ne postave kamere, dok se ne postave neke zaštitarske službe ili tko zna što, klinci će se i dalje natiti i dokazivati da su jači od sustava. Bila je jedna prigoda gdje su se djeca popela maltene gore na krov, zapalila logorsku vatru i igrala se. Sljedeći objekt koji je iz evropskih projekata obnovljen u gradu u više faza, znači iz više evropskih objekata, je osnovna škola Ljudevita Gaja. Fondova. Iz evropskih fondova i iz evropskih sredstava kroz prekogranične suradnje u rujnu ove godine prijavili smo 4 sljedeća objekta. To su osnovna škola Mladost, dječji vrtić Latica, te zgradu športske dvorane Zrinjevaci i zgradu gradskih bazena. Za ove 4 zadnje navedena objekta čekamo potvrdu projektne prijave. I koliko sredstava nam onda se pokrije iz tih fondova? Iznos svih prijavljenih projekata je na razini 65 miliona kuna. Od toga je sufinanciranje sa strane grada 50%, gdje grad može ostvariti još dodatnu pomoć od Ministarstva regionalnog razvoja za svoj udio od nekih 60%, a onaj ostatak grad će sufinancirati iz kredita
koji se također može dobiti kroz navedeni operativni program preko kredita od HBOR-a koji se dobiva po vrlo povoljnim uvjetima i namijenjenim isključivo za provedbu navedenih projekata. Znači grad de facto plaća petinu troškova sa dobro dobivenim kreditima. Od prilike, da, da, da. Nalazimo se u Sarvašu ispred dječjeg vrtića Ribica koji je izgrađen prije godinu dana i dva mjeseca. Ovaj vrtić je izgrađen uz pomoć sredstava Fonda za zaštitu okoliša gdje je fond sufinancirao izgradnju ovog vrtića sa 80%. Cijena izgradnje ovog vrtića iznosila je 6 milijuna kuna, površina ovog vrtića je negdje oko 500 metara kvadratnih. Kao što vidite, fasada vrtića je rađena od recikliranog betona. To je hrvatski proizvod i to je drugi takav objekat koji je izgrađen na taj način u Hrvatskoj. Između ostalog stavljeno je 20 cm kamene vune, stavljen je zaštita krovišta, isto sa XPS materijalom, znači tvrdi stiropor, stavljena je sumnjena hidroizolacija, tako da taj vrtić ne propušta. Ovdje je dizalica topline zrak zemlja. Znači dio instalacije se nalazi u zemlji, iskorištava se toplina zemlje, tako da je konstantna temperatura negdje na 14 do 16 stupnjeva Celzijusa i uređuje se ta voda dogrijava do željene temperature, odnosno do željene temperature u objektu koja iznosi od 21 do 24 stupnja Celzijusa. Ili se ljeti hladi tom temperaturom? Upravo tako, ili se ljeti hladi. U spremniku tople vode, kao što vidite, trenutna temperatura na samim panelima je 89 stupnjeva, a u samom spremniku je 63 stupnja, što nam je zaista dovoljno trenutno za potrebe grijanja. Temperatura za oblačnog vremena je rijetko kada ispod 45 stupnjeva je ovako pada, zato što je dovoljna i sama svjetlost sunčeva. Tamna je podloga pa... Tako, tamna je podloga i nije ovisnosti samo o direktnom dodiru sunca. Ova voda je isto tako, je kišnica koja se pumpama dopumpava u sam spremnik. Mm-hmm. Znači i to je voda koju nemamo potrebu uzimati iz gradske mreže. Dalje imamo altermu. U slučaju da zaista nema sunca, kao što se dešava u zimskim periodima, 11., 12., 1. i 2. mjesec, kada imamo nedostatak sunčeve energije, imamo altermu i uređaj koji dogrijava strujom sam spremnik vode. Da, ali to vrlo rijetko je potrebno. Vrlo rijetko je potrebno, zaista. Evo vidite iskorištenost na današnji dan, evo, znamo koji je danas datum, 11. 10. 2018. godine, znamo koji je period, evo, temperatura je 88 stupnjeva. Dobro, malo je, neobičajno vrijeme. Neobičajno je to, pokažem, ali varira. Zaista, plus minus 10 stupnja, što nam je zaista dovoljno za sustav grijanja. Slična situacija je i za vrijeme ljeta kada imamo hlađenje. Znači, ukoliko je dovoljno zadovoljena temperatura vode, ona automatski prebacuje na vanjsku altermu i ona hladi i jednostavno sustav funkcionira na taj način. Znači li to da sa ovom vodom koja je sad na 63 stupnja grije cijeli vrtić sustavom podnoga grijanja? Apsolutno, no međutim, evo samo da se da vam to pojasnim, imamo sustav hlađenja, vidite kada je uključeno hlađenje, kada je uključeno grijanje. Trenutna temperatura u sustavu koja nam je potrebna za dogrijavanje prostora je oko 30 stupnja. Znači ona je već sada zadovoljena, vanjski osjetnici nam pokazuju kolika je temperatura trenutno 21,4 i na osnovu toga, a unutra imamo na osjetnicima koji se nalaze u samim prostorijama. Znači samo ovo kliknete i onda ima hlađenje. Jednostavno se prebaci na hlađenje, sustav to prepoznaje, pumpe zatvore ventile, okrene i mi smo u sustavu hlađenja. Znači i za sustav hlađenja i za sustav grijanja vrlo jednostavno rješenje cijevima i po krovu, odnosno po stropu i po podu. Znači sustav uzima, ako želite grijati, uzima ovu suncem zagrijanu vodu, ako želite hladiti, uzima vodu koja je prošla duboko u zemlji pa se ohladila. Apsolutno, apsolutno. I imamo sustav koji, ukoliko to nije dovoljno, rasle. No, međutim, to su tako sitne oscilacije u temperaturama da... Da se ona i najmanje koristi. Tako je, do sada nismo ni imali neku veliku potrošnju. A kako se kišnica skuplja? Kišnica vam se skuplja na krovnim površinama samog objekta. Skuplja se u jedan veliki spremnik koji ću vam pokazati vani naknadno. On je cca 6000 litara. Znači, to zadovoljava sve naše potrebe. Solarni panel koji je gore. Trenutna proizvodnja je 7796, u prosjeku oko 8000 kW po ovakvom vremenu. Što nije maksimum, naravno, tako je. Ali to nije maksimum, stizali smo i preko 12-13 tisuća kWh sati proizvesti. Za ljetnih vrućina, da. Evo, na primjer, kad je bilo baš jako loše vrijeme, kad smo imali dosta nesunčanih dana, proizvodnja je bila u prosjeku oko 563 kWh isporučene na električne energije. Znači, to zadovoljava više od 80% od naših potreba za električnom energijom. Višak, kao što je kolega ispomenuo, višak se predaje u sustav i otkupljuje ga Hrvatska elektroprivreda.
Sad ne kužim više od 80% vaših potreba, što onda onih 20% kupujete iz mreže? To ide iz mreže, tako je. Tako je. Kada to? Ide iz mreže. Kad to je u slučaju da nema... To ne danas, nego to je za oblačnog vremena. Za oblačnog vremena. Aha. I u baš ekstremnim uvjetima zimskog perioda. Znači, već kako god da je vrijeme, vi 70-80% uvijek imate struje koliko približno vam treba. Približno sam da uvijek imamo. Zaista i uređaji koji su napajani električnom energijom, suara, razreda, tako da. Tih sunčevih kolektora i fotonaponskih tog sustava gore? A trajnost u slučaju redovnog servisiranja koji provodimo, čišćenja redovnog, barem 20 godina. 20 minimum, godina. Minimum što je... A on se već za jedno 7 godina isplati, 8, apsolutno, jel? Apsolutno. Evo, reći ću vam da smo protekli mjesec 563 kW, nekad smo isporučivali preko 1000 i nešto kW u sam sustav. Znači, godišnja potrošnja, kad bi to ekvivalent bio u kunama, između 6-7 tisuća kuna se vrati. To je skuplja energija, budući da je zelena energija, pa se više plaća. Zelena energija i više se plaća, naravno. A zašto su te cijevi tako crno? Cijevi su izolirane da ne bi dolazilo do gubitaka topline. Mm-hmm. Znači, ovdje ukoliko ova alterma šalje toplu vodu u sam sustav, one su izolirane kako ne bi u samom ovom prostoru dolazilo do gubitaka toplinskih. Da, i znači, prostor se zagrijavao. Apsolutno, i smanjuje se na minimum nepotrebno zagrijavanje prostora. Još jedna bitna stvar, kažem, isto imamo održavanje daljinsko, znači u svakom trenutku imamo putem online veze uvid u samu proizvodnju električne energije. Točno znamo koliko CO2 smo manje izbacili u samu atmosferu. Evo, prošle godine je to bilo gotovo 11,5 tona. Ekvivalent toga u nekom opipljivom obliku bi bilo da smo spasili između 290 i 300 drveća ili laički rečeno kao da ste vozili auto 75.500 km. Toliko CO2 se uštedi. Unutar ograde samog dvorišta vidimo kolektore za skupljanje oborinskih voda i kišnice, koje je, rekli smo, kapaciteta cirka 6000 litara. Nadalje, voda koja prolazi kanalizacijskim cijevima odlazi u ovaj separator ulja, odnosno masti na onoj strani, i prije odlaska u samu mrežu javnu voda se pročišćava. Znači, do sada nismo imali nikakvih zaprljanja, no ukoliko se bude hrana jednog dana pripremala i ovdje, moramo biti spremni na to, zaista je rađeno po najnovijim standardima. Sam prostor između mineralne vune i ovog vanjskog dijela koji vidite se sastoji od 4 cm zrakopraznog prostora koji služi za ventilaciju samih zidova. Tako da ne bi moglo doći do nakupljanja vlage i do akumuliranja hladnoće, odnosno topline u samim zidovima. Vanjska oplata je napravljena više od 50% recikliranog betona, koja je na svojim rubovima, kao što i vidite, zabrtljena, i zaista gubici energije, gubici same topline i hlađenja tokom ljetnih, odnosno zimskih mjeseci su minimalizirani. Ovdje vidimo tu gumenu podlogu, odnosno gumeno brtvljenje, znači na sve načine je zatvoreno tako da ne bi moglo doći do utjecaja atmosferskih prilika na sam objekat. Isto tako i na samom krovu objekta imamo 40 cm XPS stiropora koji je naknadno još prekriven sa UV zaštitnom folijom. Tako da je smanjen utjecaj sunca na grijanje samog vanjskog dijela objekta. Rekuperatori zraka vam ubacuju svježi zrak u sam objekat i u samom objektu je uvijek ugodno. On temperira temperaturu između 22-24, zavisi koliko su naše potrebe u tom danu. Ti rekuperatori zaista minimalno koriste u vrijeme samogrijanja u zimskim mjesecima kad su temperature ispod same nule. Razlog tome je što se zrak prelazi već preko samog grijača i tu je minimaliziran utjecaj, znači filtriran je i CO2 i prašina i sve što bi moglo doći u kontakt. Apsolutno. Znači, čak i sama ventilacija u objektu je toliko usporena i prilagođena samom strojenju zraka, tako da djeca zaista mislim da se ugodno osjećaju trenutno unutra u ovom periodu. Evo, vidite sad i prijelazni period kad je grijanje trenutno ne radi, ono je uključeno, ali trenutno je zadovoljilo parametre vanjskih osjetnika i nema potrebe da se pali. Znači, trenutno smo na nultoj potrošnji energije za grijanje. U objektu nemate niti jedan tepih, niti jednu podlogu podnu, zato što su podloge od PVC folije, ili ne znam što je točno stručni naziv. Znači, da se lakše čisti. Tako je, oni su zadovoljavaju parametre u cijevima, temperatura bude između 28 i 30 stupnjeva, znači ista situacija i sa stropom. Znači, imamo i podno i stropno grijanje, vrlo je lagano za održavanje, zaista jedan reprezentativan objekat. Znači, tu se koriste energenti iz obnovljivih izvora energije i ovaj objekat koristi 80% svoje potrošnje energije iz obnovljivih izvora energije. Koliko bi koštalo jednu obitelj kad bi željela u vlastitoj kući uvesti taj sustav? Pa ovako, jedan sustav od 8 kW, koliko je dovoljno za jedno kućanstvo,
košta negdje oko 100.000 kuna. I to je klima uređaj za sva vremena? Pa klima uređaj znači ako hoćemo ugraditi još i dizalice topline, to je negdje oko 150.000 kuna. Napominjem da u Hrvatskoj se predviđa iduće godine novi natječaj za obiteljske kuće koji će raspisivati Fond za zaštitu okoliša i potpore će ići od 60 do 85%. Zavisi o gradovima gdje se nalaze, odnosno o indeksu razvijenosti. Ono što je još tu specifično za ovaj objekt, ovaj objekt koristi i kišnicu za tehničku vodu. Znači, ovaj objekt za potrebe ispiranje WC-a, za pranje ruku koristi kišnicu. Znači, za pranje suđa i slično. Poljevanje cvijeća. Poljevanje cvijeća i ostalo, da. Jedino pitka voda je iz vodoopskrbnog sistema. Stolarija je klasična sa dvije komore. To je trosedno staklo koje je ispunjeno plinom argonom, tako da i to stakle, te velike staklene stijene kao što vidite, su isto energetski učinkovite. A i zaštićeni su prozori od izravnog djelovanja sunca. Video sustav je najsuvremeniji video sustav koji ima 8 kamera. Znači, sa video sustavom analiziramo što se dešava oko objekta, da ne bi došlo do vandalizma, do oštećenja ili ne daj Bože do nekog štetnog utjecaja kao što je požar ili slično. Znači, ovaj objekt ima i vatrodojavu, ima znači senzore za dojavu požara i dima, tako da evo, kažem, ono što je najsuvremenije na tržištu ugrađeno je ovaj objekt. Premda je nezapaljiv u stvari. U principu je nezapaljiv, on ima betonsku konstrukciju izvana, znači ovi betonski gotovi, to su došli pregotovljeni betonski elementi koji su građeni u ovom vrtiću. A izolacija znači, ispod njih? Ispod njih, tako je. Znači ide betonski element, izolacija, betonski element. Znači, ukupna debljina tog zida je oko 40 cm. Što su ove tri kao cijevi? Te tri cijevi što vidimo tu, to je dekorativna rasvjeta. Inače, ovaj vrtić, ovaj vrtić ima i zagrijavanje tople vode, sanitarne vode uz pomoć sunčeve energije. To su ti kolektori onda? Da, to su sunčevi kolektori. Znači, imamo dvije vrste. Imamo fotonaponske ćelije koje proizvode električnu energiju. Imamo sunčeve kolektore koje služi za zagrijavanje tople vode. Ti sunčevi kolektori služe za zagrijavanje vode za sanitarnu vodu i za grijanje. Jer u ovom vrtiću se nalazi i podno i stropno grijanje. Inače, kapacitet ovog vrtića je 45 djece, trenutno ovaj vrtić koristi 28 djece. Osnovna škola Grigor Vitez i osnovna škola Anto Mihanović su prve dvije škole koje su uopće krenule u energetsku obnovu po ovom natječaju Fonda za zaštitu okoliša. Vrijednost radova je negdje oko 4 milijuna kuna. S tim da je Fond za zaštitu okoliša sufinancirao sa 60%, Fond za potporu EU projekta sa još 20%, tako da je ova energetska obnova grad koštala oko 800.000 kuna. Na školi je mijenjena rasvjeta kompletno, znači sa fluorescentne rasvjete se prešlo na LED rasvjetu, zatim krovište je i hidro i termo izolirano, velik problem smo imali sa krovom, od domovinskog rata par granata je udarilo u krov, pa nam je tu curilo, uvijek su sanirana ta oštećenja. Međutim, ovo je sad jedno trajno, cjelovito rješenje. Zatim, kotlovnica je također na staroj, stara kotlovnica je bila zastarjela, nismo imali regulaciju. Podešeno nova kotlovnica ima digitalnu regulaciju, odvaja se regulacijom dvorana od škole. Vikendom smo obično gasili grijanje, sad će se to sve lijepo moći podesiti, da se samo pali i gasi, tako da će i domar imati manje posla i svi skupa što se toga tiče. Funkcija termoglave je da se može određena temperatura na njima regulirati, što do sad nije bilo moguće. Tako da nam je često bilo ili prevruće ili prehladno, nismo mogli regulirati temperaturu unutar cijele škole. A u jednoj ovako izoliranoj školi nema potrebe da je temperatura više od 22-23 stupnja. Nebitno sad da li je to jesen, proljeće ili zima. Znači sad se može izregulirati do te mjere da se na pola stupnja regulira temperatura. A do toga se uvijek grijalo maksimalno? Tako je. Uvijek se grijalo onoliko koliko je bilo potrebno. Često su ti računi bili blizu 50.000 kuna za plin. Sada će ušteda biti sigurno 60%. Što se tiče video nadzora,
To smo morali napraviti s obzirom da je škola, znate kako je prije izgledala, poprilično je bila išarana grafitima koji nisu bili primjereni, tako da uložili smo zaista u najsofisticiraniji video nadzor i nastojimo na taj način vandale odmaknuti od škole. Radovi su počeli 3.5. i rok je bio za završetak radova 150 dana i bilo je onako poprilično na knap, ali eto, sve se stiglo u roku napraviti. Kolika je trajnost sad ove obloge? Ova obloga je minimalno trajne sad 30 godina, ali ovo je prva kompletna obnova jednog ovakvog javnog objekta. Stojimo ispred paviljona Gradski vrt koji je grad Osijek obnovio prije 3 godine, u koja su uložena značajna sredstva, negdje oko 15 milijuna kuna. Prilikom projektiranja ovog objekta i obnove objekta smo se vodili oko mjera energetske učinkovitosti. I ovo je jedan od prvih objekata u kojoj je ugrađena takozvana dizalica topline. Znači da uzima zrak izvana, diže ga na temperaturu koja treba biti u prostoru i zato se zove dizalica topline. Znači diže vanjski zrak i spušta ga dole na unutrašnji ili opet uzima zrak izvana, hladi ga tako da u objektu bude konstanta temperatura. Znači oko 21-22 stupnja Celzijusa. I koliki su troškovi rada takvog uređaja u odnosu na klasične peće, recimo? Pa ovako, na klasične peće tu su uštede preko 40%. Znači ovakav jedan uređaj, kad bi usporedili na gradsko centralno ili na klasičnoj peći, je negdje oko 40%. On troši električnu energiju? Troši električnu energiju, znači primarna energija koja troši električnu energiju. Prednji dio fasade je isto energetska učinkovitost, gdje je napravljena interpolacija, gdje je ovaj objekat nadograđen sa ovim staklenim stijenama. Tu su isto ugrađene staklene stijene koje su imaju troslojno staklo sa 2 komore i koje su ispunjene plinom. To je naprijed. I naravno ugrađeno u cijelom objektu LED rasvjeta. LED rasvjeta je negdje oko 50% štedljivije od klasične rasvjete. Zašto? Zato što stvara manju toplinu, znači manje se zagrijeva nego klasična žarulja. I tu je taj, smanjuje se gubitak, znači otpad kod proizvodnje energije, kod emisije svjetla, ne troši se previše na zagrijavanje, nego baš na rasvjetu. A i trajnija je? I trajnija je, kunikamo. Pa bez obzira što je skuplja žarulja, isplati je se uzeti. Na kraju kad se podvuče to sve, znači životni vijek jedne takve žarulje je negdje oko 15 godina ili 1500 radnih sati. I na kraju kad se usporede radni sati, utrošak energije koliko troši klasična žarulja i ovo, uštede su neusporedive. Podizač topline i ovaj sustav koji unutra održava je zaista dobar i mislim da on kroz, bez obzira na veličinu prostora i na dojam koji dobijete prvi prilikom ulaska unutra i na milijonska ulaganja i sa naše strane unutra, u pravilu ako generalno gledamo situaciju, onda moramo biti zadovoljni. Imamo sjevernu stranu koja je, naravno da je ova strana malo manje izložena suncu, imamo izostakla, imamo sustav koji je zaista besprekoran, odnosno fantastično napravljen. Imamo južnu stranu koja je puno više izložena suncu ili ovome dijelu. To je rađeno pod zaštitom države, odnosno konzervatorija, koji ima točne i precizne uzance kako i na koji način se stvari moraju pozicionirati. Da li sad tu moglo ići možda sa izo ili bez izo stakla, sa ovakvim ili onakvim, to je sad stvar toga da li se to može ili ne može, da li bi oni to dozvolili ili ne može. Generalno gledano, zadovoljni, da ne kažem prezadovoljni.